Haškovci, Haškovci, morat ćemo kasnije malo porazgovarati, malo ste mi tihi. Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli. Dobar dan. Viš kako je to pristojna ekipa. Predstavit ćemo ovu sjajnu mladu družinu, naravno tijekom emisije. Dobar dan drugi put od strane nas. Dobrodošli na sportsko druženje Sporta nedjeljom. 539. emisija. Često volimo kazati i naglašavati tu brojku. Možda smo i dosadni ponekad, ali dugo trajemo. A dugo trajemo zato što puno radimo, a kad puno radimo, onda vi kažete palac gore. Tina, lijep pozdrav, dobrodošla. Lijep pozdrav tebi i dobrodošli, poštovani gledatelji. Jedan sportski topli pozdrav. Vani je stvarno hladno, ali evo, temperatura u studiju se zagrijava. A zašto? Zato što imamo goruće teme za naše goste. Da vam ne otkrijemo sve na početku, slijedi Head, ostanite s nama i saznajte tko vas čeka u 539. emisiji. Sportski pozdrav, dragi naši prijatelji. Dobro nam došli, vjerujte na riječ, i ovo izdanje emisije bit će za prste polizati. Odigran je nogomet i derbi na Rujevici između Rijeke i Dinama. Riječki bijeli slavili su u ne baš pretjerano eksplozivnom derbiju. Donosimo sve najrelevantnije s tog dvoboja. Nogomet i gost dolazi nam iz Osijeka. Sportski direktor kluba iz gradskog vrta, Alen Petrović, o svemu će pomalo, a najviše o planovima NK Osijeka. Pala je zavjesa na jesenski dio druge lige, a analizu viđenog ćemo napraviti sa sjajnim mladim stručnjakom, trenerom Sesveta Dinom Babićem. Okuplja se naša košarkaška reprezentacija za naredna dva kvalifikacijska susreta za svjetsko prvenstvo protiv Mađarske u Osijeku, te Litve u gostima. Studijski gost bit će izbornik reprezentacije, Dražen Anzulović. Govorit ćemo o rukometu, a u vaterpolskim minutama pročekulali smo s trenerom splitskog Mornar Brodospasa, legendarnim Zdeslavom Vrdoljakom. U rubrici 5 minuta s predsjednikom Sportonijenom svoja vrata otvara Hrvanju i čelnom čovjeku ovog sporta, Vladimiru Bregoviću. Standardo, nagrade i osmijeh na licu našim najvjernijim gledateljima i ove nedjelje smo pripremili. Vraćamo se brzo. Dobro došli je natrag, poštovani gledatelji. Evo, tko se sad uključio u program Sporta nedjeljom. Vidjeli ste koji gosti nas sve očekuju. A u mojim rukama nije ovaj puta Nikola Vlašić, samo Nikola Vlašić na naslovnici sportskog tjednika Max, našeg partnera. A osim njega, naravno, tu ima svega. Evo, gdje su nam skijaške dive iz Janićine ere? Naravno, u sklopu, naravno, ovih dana koji dolaze. O žutom zmaju, našem prosineškom, koji je bio isto tu prije par tjedana. I želimo naravno Robertu Prosinečkom, prije svega sad kad si mi to spomenula, što brže ozdravljenje. Veliki žuti, drž se, Sport nedjeljom je tu. Ko se nije skrio, nagradu nije dobio. Sport nedjeljom i ove nedjelje nagrađuje svoje vjerne gledatelje putem Facebook stranice Sport nedjeljom. Možete postaviti pitanja našim gostima. Njih dvojicu smo danas odvojili na neki način. Alen Petrović, sportski direktor nogometnog kluba Osijek. Volimo imati naše Slavonce u emisiji iz razloga toga što znamo da smo tamo gledani. A podržavamo sve što rade dobro u našoj Slavoniji, pa kad je Osijek u pitanju, pogotovo nogometni klub, onda moramo dati maksimalnu podršku. I naravno, Dražen Anzulović, izbornik reprezentacije i ovoga puta, naš partner Semark dao je jednu vrijednu nagradu, a to je jedan bežični kućni telefon. Sigurno će nekome od vas biti vrlo interesantno ga imati kod sebe. A partner CDVita, Atlantic Grupa, uvijek pogledajte, vrišti. Ona vrišti, kutija. Puna je, puna je. Imate vremena. Ja bi sada u ovom trenutku napravio sljedeće. Dečki, dame, zagrijte dlanove. U studio nam ulazi sportski direktor nogometnog kluba Osijek, Alen Petrović! Hvala prijatelju, dobrodošao iz ovih. Da, ajde da vas čuje. Da vas čuje kako se... Tako se to radi. Alene, hvala ti lijepo na dolasku i dobrodošao u emisiju Sport nedjeljom. Hvala vama, pozdrav svima, pogotovo dečkima iz Haška, a svim ostalim gledateljima, naravno, sportske televizije. Kako si vam? Dobro. Sve pod kontrolom? Da, vidim, ti uživaš u lijepom društvu. A što ću? Kad si u društvu osobe koja vrijedi više od milion dolara. To su rekli gledatelji, ne ja. Dobro, pa eto. Možda su na tebe misli. Pa nisu, frende, više sam dosadio i Bogu i vragu, ali neka radimo, bar naši gledatelji kažu, kad oni prestanu govoriti, onda nećemo nimi više pričati. Kažu, radite dobre stvari, pa onda kad radimo dobre stvari, potrudit ćemo se i dalje da radimo na, prije svega, zadovoljstvo svih sportaša Hrvatske, jer nije samo Sport nedjeljom sportska emisija posvećena nogometu, nego i svim ostalim sportovima, ali za one koji ne znaju, odigrana je utakmica, odmah na početku kažemo, 15. kola,
Rudeš Inter 0-1, Rijeka Dinamo 1-0 derbi, pripao Rijeci, Gorica Istra 0-2. Imamo još utakmice koje nas čekaju i zato sada ćemo vrlo brzo raditi razgovor sa Alenom Petrovićem, Lokomotiva Osijek i Hajduk Slaven Belupo. Kako nam je u Osijeku? Pa dobro, pretpostavljam bi se na klub. E pa naravno. U gradu je naravno lijepo, za nas je to najljepši grad u Hrvatskoj. Klub, kao što vidite, dobro napreduje i što se tiče i rezultata, pogotovo čemu se radujemo i ponosimo, je ta izgradnja kampa i stadiona koja bi trebala biti dovršena 2020. godine. Osijek pokazuje, iako kad je i gost bio Zoran Zekić u emisiji, svo to vrijeme navlačili smo ga jer želja nam je da se što više klubova hrvatski nogometni uključi u onu samu, baš istinsku borbu za vrh. Bila se radi o Dinamu ili Rijeci ili Hajduku, sada je tu Osijek. Tražili smo odgovor kad će to biti, kad će ta kohorta feštati sa trofejom zajedno s navijačima, ali uvijek je bilo polako, imamo nekakve planove. Pa kakvi su planovi za ovu sezonu kada je Osijek u pitanju? Imate dobru ekipu, konkurentni ste. Pa gledajte, naravno da smo, evo mi prije par kola smo igrali s Dinamom, da smo, bili smo na 6 boda u tom trenutku, nažalost izgubili smo, oni su otišli na 9. U slučaju naše pobjede bilo bi 3, već tad bi se moglo reći da bi bili blizu, ali vrlo skoro, jer nismo htjeli skakati i u budžetu i u ostalim stvarima iz nekakvih normalnih okvira, ali već sa ovim sada smo napravili jednu momčad koja je vrlo konkurentna, koja je već je od treću godinu u prva 4 kluba. Za ovu sezonu plan je ući u prvi korak polufinale kupa, jer nas sada u 12. mjesecu čekuje Hajduk u četvrtfinalnom susretu u Gradskom vrtu. I naravno do kraja jeseni osigurati tu drugu, treću poziciju. Već ćemo vidimo da je dosta velika gužva Lokomotiva, mi, Rijeka, pa čak i Gorica koja je priča kiksala. Ali opet mislim da i to daje draž prvenstvu da ima što više ekipa konkurentnih za vrha. Što se tiče Osijeka, mi znamo i nadamo se i svjesni smo da nas u idućim godinama očekuje još teži posao. Znači sad smo se zadovoljili tu da smo pri vrhu, a u sljedećim sezonama želimo napasti sam vrh. Naša Facebook stranica je otvorena za komentiranje gostovanja Alena Petrovića, sportskog direktora Osijeka. Sigurno već smo vidjeli da ima, ali evo sad otvaramo još malo pa ćemo pročitati neka pitanja. A prije nego što pročitamo ta pitanja, ja bih samo bio onako update-an. To se tako kaže, jel? Kaže se, da. Dobro. Rijeka Dinamo 1-0. Ajmo baciti pogled kako je to izgledalo, highlights i utakmice, komentari trenera i vraćamo se u studio. Ono što smo očekivali je teška utakmica i gdje smo znali da ćemo određene periode provesti u podređenom položaju, gdje će nam golman morati obraniti sigurno nekoliko zicera, gdje ćemo se morati maksimalno, znači, truditi i bacati na glavu, što se kaže, da bi uspjeli ostvariti pozitivni rezultat. I dok tako igraš, dok si tako u bloku čvrst, onda uvijek imaš u svakoj utakmici ovog tipa imaš jednu, dvije šanse, prilike. Mi smo svoje dočekali i na kraju mislim da smo potpuno zasluženo pobjedili, budući da poslije drugo poluvrijeme Dinamo nije puno toga uspio napraviti. Mi smo odigrali čvrsto, mi smo odigrali onako smo se dogovorili i mislim se čestitke mojim dečkima, ponosan sam na njih. Jer smo pobjedili, ja bih rekao, jednog jako, jako, jako kvalitetnog protivnika koji je danas pokazao da mu malo treba da izdominira, da ti uđe u šansu, tako da mislim da presretan sam. Boš je u tim trenucima nekako prije vašeg gola bio dojam više ako će netko zabiti, Dinamo će zabiti, dobro su vas pritisnuli. Koliko onda se isplate imati igrača poput Čolaka koji ni iz čega postigne pogodak? Pa mislim, ne treba biti previše pametan da i reći da je to spašava, ne, utakmice poput ove. Ali treba do tad preživjeti, treba do tad izdržati, a za to su zaslužni svih 11 na terenu, jer kad je razlika u kvaliteti, mislim, evidentna kakva je, kad igra Dinamo s bilo kim u našoj ligi, onda jednostavno moraš biti čvrst da dočekaš taj trenutak. Ništa ti to ne vrijedi ako ga dočekaš kad gubiš već 2 razlike, a mi smo sve dočekali, poentirali i na kraju pametnom igrom uspjeli praktički bez nekakvih velikih šokova dočekati kraj utakmice.
kako nam je rekao četvrti sudac Boša Čolak, trebao izaći prije postizanja pogotka. Je, trebam biti iskren reći da se činilo da nam fali malo živosti i dubine baš u tim trenucima kad smo se nekako uvlačili preduboko, a to je nogomet ponekad i treba sreće. Nakon toga stvarno smo se nekako, to nam je dalo dodatnu energiju, naravno podišli s tribina i to nas je izgorilo do kraja. Puno sreće je bilo kod tog ostanka, ali sreća zaista nije faktor kad se ovako dobro krene. Nova pobjeda, opet ste u dobrom ritmu i mislim da će vam biti posebno drago što niste primili pogodak. Je, to ste u pravu. Evo, dvije stvari koje sam im rekao, sad ovih kratkih par minuta u slačionici, to je bila jedna od njih jer nam je trebalo. Mislim da mi kao ekipa koji se želimo boriti za vrh, jednostavno se ne možemo dopuštati da primamo svaku, baš svaku utakmicu, jedan gol ili više. Puno toga dobrog sam ja danas vidio od svojih dečkiju. Puno će nam značiti ova pobjeda po pitanju atmosfere, samopouzdanja i podstreka za ono što nam slijedi. Vaš komentar utakmice, kako ste vi to vidjeli? Prije svega bih čestitao Rijeci na pobjedi. Pa mislim da smo vidjeli jednu izjednačenu utakmicu u kojoj bi po meni najrealniji rezultat bio neriješeno. Ako ne naša pobjeda, naše su šanse bile puno izglednije nego Rijekine. Praktički jednoj Rijeki koja je kod kuće stvarno jaka, snažna. Nismo ništa dali do tog gola. Onu šansu Čolaka koja je bila puka slučajnost i onda taj gol. Ni prije ni poslije toga nisu nas ugrožavali nešto pretjerano, a mi smo imali dosta izglednih šansi. Kad ne zabijete, onda jednostavno protiv ovakve momčadi koja to može kazniti sa svojom kvalitetom, sa velikom pomoći od svojih navijača, može se dogoditi da izgubite utakmicu, ali kažem, nemam baš nekih velikih prigovora svojim igračima. Nakon 15 utakmica, ako se ne varam, u nizu, prvi poraz za Dinamo. Prvi poraz praktički od Young Boysa u kvalifikacijama. Porazi su tu da se nauči iz njih nešto i mi ćemo izvući svoje pouke. Sigurno da svoje promašene šanse, plod nečega, treba analizirati čega. Analizirat ćemo i u četvrtak ćemo biti opet stari. Je li to možda u neku ruku i pozitivno da se dogodio poraz, da se malo prizemlji ekipa, da ostanu čvrsto na zemlji i da nastave dalje? Pa pozitivno ako naučiš nešto iz poraza, ako ne naučiš ništa onda je negativno, ali ja vjerujem da ćemo mi naučiti. Evo nas natrag, vidjeli smo sažetke utakmice Rijeka-Dinamo, komentar na utakmicu, je li bilo očekivano? Pa gledajte, u derbima nikad se ne zna. Ja nisam, nažalost, jučer uspio praviti utakmicu. Bio sam vani skautirao neke igrače. Ali Rijeka na Rujevici kad pobjedi nije iznenađenje. Naravno, Dinamo, mi za njim je to prvi poraz u ovom prvenstvu. Nažalost, nije se dogodio u gradskom vrtu, nego sad na Rujevici. Ali opet s druge strane, sad svi klubovi, naročito mi koji pokušavamo, nadamo se sustići Dinamo, opet imamo nekakvu novu šansu da se to baš Dinamo već na polusezoni ne odvoji na nekakve nedostižne bodove. Upravo sljedeće kolo igrate sa Rijekom. Taman sad malo bišćanje udahnuo zraka. Čolak se opet dalje raspucao. Dakle, vrlo zanimljiv će derbi biti. Utakmica na rasporedu sljedeću subotu prvog sljedećeg mjeseca u 15 sati. Naravno, imat ćete sve u Sportu nedjeljom i tada. Pa je, mi sad imamo dosta onako teži raspored, dajmo reći, igramo danas Lokomotivom, pa dolazi Rijeka, pa je kup Hajduk, pa idemo Gorici, znači sve sa ekipama iz ovog gornjeg dijela, ali ja se u biti, ne samo ja, nego svi skupa se radujemo tim utakmicama, ali to su derbi, to su utakmice na kojima očekujemo veći broj navijača i da se u sudaru s direktnim protivnicima vidi ko je bolje, mislim, naravno, nadam da smo to mi. Prije nego što pročitaš prvo pitanje sa Facebook stranice Sport nedjeljom za Alena Petrovića, nekako Osijek je idealan primjer, kako bi rekao, ono domaći momci, domaći dečki iz Osijeka sa kapitalom kojeg su uspjeli pronaći i dovući u Hrvatsku, napravili su jedan stabilan, prije svega stabilan klub u kontekstu da igrači vole ići u klub jer znaju u krajnjoj liniji to što rade da će biti plaćeni, ne razbacujete se s novcima i tako dalje. Rijeka sa Miškovićem je napravila velike stvari, sada je u nekakvom istom mogućem resetiranju, ali u pozitivnom smislu riječi. Kako je uopće, možda jedna rečenica vratimo, jer ova emisija nije samo za Osijek, nego cijelu Hrvatsku, je li dugo trajala ta odnosno, kako bi rekao, stvaranje tog tima ljudi koji će preuzeti klub i da uđete u jednu ovakvu avanturu, kažemo to tako?
Pa gledajte, to je naravno zahvaljujući najviše predsjedniku Meštroviću koji je sa svojim vezama u Mađarsku uspio animirati mađarske investitore, zajedno s njima kupiti klub, postaviti ljude od povjerenja koji vode taj klub na način da je, evo, kao što ste rekli, mi za Osijek postaje klub za poželjeti, za doći. S druge strane, mi stvarno taj kamp i stadion, pogotovo kamp se radi zbog razvoja igrača, razvoja domaćih igrača prvenstveno. I mi smo imali tu jedan period kad je bila nekako, ajmo reći, rupa ovih sezona, kad je Osijek se borio za opstanak u ligi, nije bilo lako promovirati domaće snage. Nama je uvijek draže kad igra domaći igrač, nismo se zatvorili u ulicu i županiju ili ne znam, Slavoniju, Baranju ili Hrvatsku, otvorili smo ima prema igračima sa strane, međutim mislim da je naša filozofija i okosnica prve momčadi treba biti domaći igrač. To je jedno možda pitanje. Taman si došao Tidi, djevojci od milion dolara na volej. Ajmo. Evo, na našoj Facebook stranici Marko Zelić kaže: je li istina da su Atjemven i Zvolinski bili pred vratima, pa i Radonjić? Atjemven je bio na probi u Osijeku i otišao. Ovako, Zvolinski ne. Atjemven nije bio, međutim, u periodu kad, nažalost, mi 24 dana nismo igrali nogomet, trenirali smo u dvorani i nije imao strpljenja dočekati pravu probu, nego je, nažalost, napustio. A Radonjić nam je bio želja kroz više prelaze rokova, međutim, nismo se uspjeli dogovoriti sa klubom. Još jedno pitanje, pa imam ja. Evo, ima još jedno pitanje od Stjepana Grnje. 8 milijuna eura od prodaje igrača ste zaradili, a niste nikoga platili posebno prošlo ljeto. Je li sav novac ide u stadion ili čuvate novce za nešto drugo? Pa jedno i drugo. Nešto je otišlo na poslovanje, međutim, nismo jednostavno investirali jer imali smo nekako, eto, dolazak Hentija, Kamenara, igrača koje smo skautirali. Nismo stisli novčanik, nego jednostavno čuvamo to za nekakve kapitalne investicije. A duta u ruci. Pa tako je, čekaj, da. Sad, sigurno ni do sada nismo, neću reći da smo bili, gledajte, Dinamo je u ovom prelaznom roku potrošio, mislim, 6 miliona. Mi za sad još ne želimo, niti možemo toliko, ali u momentu kad odlučimo da je to ta sezona, da vjerujete da će biti još većih investicija. Rekli smo, stadion se, neke stvari se već vide. 2020. godina, jel? Da. Jel to ide onako vizualno u očima vas koji ste u klubu, onako kako ste zaželjeli? Pa gledaj, dobro, ja se više se bavim tim projektom, predsjednik, direktor Galić i ostali zaduženi. Naravno da mi to iz sportskog dijela sve pratimo jer jedva čekamo da istrčimo, ako ništa drugo, na terena za treninga, naravno poslije na stadion. Vidi se vizualno, to je sada već poravnata bivša šikara, oranica, gdje uskoro kreću gradovi baš na objektima, sad zavisnosti od vremenskih uvjeta. Tako da, pogotovo što imamo i projekte u klubu, pa onako... To će biti stadion kojeg kapaciteta? Pa mislim da će biti 12 do 15 tisuća sa 7 pomoćnih terena, sa objektima za naše mlađe kategorije, za prvu ekipu, tako da, eto, malo još se strpite, bit će stvarno... Da, a što će biti sa gradskim vrtom, to će ići prema gradskom dijelu? Gledajte, gradski vrt, koliko znam, će ostati na upravljanju gradu, a koristit će ga za početak naša B momčad, koja će tamo igrati utakmice. Nekoliko puta si spomenuo razvoj tih mladih igrača, pogotovo i škole koja je prepoznatljiva u Osijeku, ali ima i ovih stranaca koje ste dovodili sada, Mpinde, kako sam dobro pročitao i tako dalje. Kakva je strategija kluba? Je li to nekako malo dobar stranac može doći, ali ne da bude sada njih šest u sastavu, pa onako poluprosječnih ili malo nešto iznad prosječnih? Pa, znači, stranac ako dođe mora biti top. Naravno, mi bi želi da stranac koji dođe, da je oguti, na primjer, samo njega da... To je stoper koji je došao, igra u prvih 11. Takav stranac je uvijek dobro došao. Naravno da u tome selekciji tražimo također, moram spomenuti, našu B momčad koja radi izvrstan posao u drugoj ligi. Naravno, trenera Zekića ne moram posebno hvaliti, tablice, rezultati pokazuju. I čak i za tu kategoriju pokušavamo doselektirati. Nema veze ako je stranac, ako je pozicija koju mi ne možemo naći na području Slavonije, Hrvatske ili regije.
Regiona. Regiona, da. Bliskog govornog područja. Znači, a cilj nam je, nismo željeli izgledati kao neki klub, neću imenovati, u ligi kad istrči 7-8 stranaca sa drugog kontinenta čak. Da se vrati samo na ovo, mislim da bi trebao savez ili ne znam, ljudi odgovorni u tome razmisliti o ipak o smanjenju broja stranaca van Evropske unije. Jer dugoročno, gledajte, liga je 10. Samo 10 klubova igra u prvi HNL. Druga liga, također 14 klubova, samo 26 kola. Ako već prva liga ne može biti razvojna, pa ajmo napraviti drugu ligu razvojnu. Kako ćemo napraviti sa 26 kola za te klince koji mogu igrati ne 26, nego duplo više utakmice. Nakon Alena Petrovića doći će nam u studio Dino Babić, jedan od mladih trenera u NK Sesvetama, jer je druga liga završila, podvućemo priču i baš ćemo tu temu dotaknuti. Ali ajmo sad samo kratki predah. Alen Petrović, naš je gost, kratki predah uz PP, dvije minute i vraćamo se u studio. Tema hrvatski nogomet, hrvatski sport i posebno NK Osijek. Ženama neodoljiv, a muškarcima odigraj novu nagradnu igru KTC-a. Posjeti naše supermarkete i odvezi se u novom BMW-u. Birajte mudro, više na KTC.hr. Per, ja za igru imam dara. Škola stara, napravi hrpu para. Goks, najbolji brate za automate, znate. Goks, kad jednom ljudi dođu tu se vrate. Goks, igre na sreću, uzmi para vreću. Goks, najbolji, drug gdje ići neću. Goks, broj jedan u Zagrebu gradu. Goks, po kvaliteti i radu. Goks. www.plemenit.hr vas poziva. Sudjelujte u zlatnoj nagradnoj igri. Posjetite web stranice Plemenit.hr i odgovorite na nagradno pitanje. Glavna nagrada, zlatni austrougarski dukat slikom cara Franje Josipa. Zlato, vječni novac. Plemenit. Ne diže se. Ali to vas ne treba brinuti. Ugovorite kredit u Wüstenrot stambenoj štedionici i kamata se neće dizati. Ostaće baš kako i treba, fiksna za cijelo vrijeme otplate. To može samo Wüstenrot. Znaš li da CD Vita ima vitamine za svaku prigodu? I kad si vježbao, i kad nisi vježbao uopće. Kada učiš do kasno, i kada jako, jako kasniš. Kad ti treba koncentracije, i kad imaš sve. Imamo vitamine za svaku prigodu, baš svaku. CD Vita. Miva Galerija Vina. Najveći i najbolji izbor pjenušaca, vina, šampanjaca i ostalog pića. Potražite nas na dvije lokacije u Zagrebu i na našem web shopu. Morate nam doći na proslavu iz Osijeka. Prošle godine prošle su nam došli. I smo ih nagradili. Trener i dobio nagradu i Mile Škorić. Još je neko bio od igrača, ne mogu se sad sjetiti. U Maglije. Na našu tradicionalnu rođendanski parči. Aha, Bože moj. Zoran Zekić, kad smo ga već spomenuli, prolazio je, možda još uvijek, ali čisto sumnjam da prolazi jer nema razloga, nešto što prolazi Igor Bišćan u Rijeci. Dakle, prije nego što ćemo možda dvije rečenice samo kazati o Gorici i Istri, samo po riječ da čujemo iz kuta Osijeka kako je vide. Oduprili ste se u jednom trenutku, jednom pritisku koji je bio prema Zoranu Zekiću, pokazalo se ispravno. Pa gledajte, svaki trener vjerojatno u svojom nekom mandatu prođe određene turbulencije. Naš predsjednik koji ga u šali zove naš Ferguson, aha, ima iznimno povjerenje. Mislim da Zoran radi dobar posao. Ovo sa Fergusonom ćemo zapamtiti, molim te. Naravno da je trener u svakom referenca rezultat. Naravno. Kad ima rezultat, ali Zoran je već dugo tu, pozna ekipu. Mislim da je ne samo kod nas, nego je pokazao primjer Rijeka. Kontinuitet vrlo bitan u stvaranju nekakvog boljeg rezultata, bolje momčadi, naročito igre, i mislim da radi jako dobar posao. Gospodin Renović, prije svega čestitke na prvoj pobjedi na klupi Istre. Teških, tvrdih 90 minuta, ali
došli ste do važna tri boda. Pa prije svega hvala na čestitkama. Da, za nas izuzetno važna tri boda, kako matematički, tako i psihološki. S obzirom da imamo još tri utakmice do kraja, a nismo baš u zavidnoj poziciji, ali isto tako moram istaknuti da smo danas imali olakotne okolnosti, jer njihov najbolji igrač nije igrao. Tako da, evo, malo sreće, malo hrabrosti, malo znanja i tri boda su na kontu. Da, dosta problema. I jedan i drugi sastav u prvom poluvremenu imali u toj organizaciji igre. Bilo vidljivo da ste, da tako kažem, više pazili da ne primite gol nego da složite nekakav veliki pritisak na protivničku momčad. Pa dobro, mi smo u toj poziciji kojoj jesmo. Dakle, umiranje u ljepoti mislim da nema smisla. Dakle, mi moramo igrati tako da uzimamo bodove, da osvajamo bodove. Danas smo odigrali izvrsnu utakmicu i na kraju smo i nagrađeni s dva pogotka. Da, sami ste rekli, čekaju vas vrlo, vrlo važne utakmice, stižu klubovi koji su vam jako blizu u poretku, sljedeći je Inter. Pa da, sljedeći Inter je sigurno za nas će biti to najteža utakmica polusezone. Ako to uspijemo riješiti u svoju korist, onda smo na dobrom putu da završimo polusezonu tamo gdje i planiramo završiti. Ja bih prvo želio čestitati Istri na pobjedi, zasluženo je, zabili su dva gola. Nažalost, pokazalo se da previše izostanaka utjecalo, da nemamo tu širinu koju bi mi htjeli. Bili smo dobri u prve dvije trećine, kombinirali smo, imali smo nekakav posjed, ali u zadnjoj toj trećini nismo bili konkretni, nismo šutirali na gol, falilo je završnice, u mirnoće u završnici taj zadnji pas i naravno kao podsjetilo me na utakmicu u Puli, iz jednog prekida gdje su gosti uspjeli zabiti i to je usmjerilo utakmicu. Mi smo nešto pokušavali poslije, a to je bilo više onako horuk i ne baš planski i kažem, na kraju zaslužena pobjeda Istre. Pa moglo se reći dobro buđenje pred ovaj težak niz koji je sad pred vama, jer igrate sve susrete do kraja jesenskog dijela protiv sastava koji su ispred vas na tablici? Pa je, ja sam i prije najavljivao, idem utakmicu po utakmicu, morate sa svima četiri puta igrati. Možda nam te ekipe više leže, ajmo reći ovako, ali ništa, dobro se odmoriti opet, izanalizirati, pripremiti se za ono što slijedi i davati sve od sebe, a sad kako će biti rezultati, imamo stvarno dobar niz, ovo je šesta utakmica gdje imamo četiri pobjede, neriješeno i prvi poraz, ali dobro, ako će tako stalno biti, ja to odmah potpisujem. Jedna rečenica, Gorica nekako hit ove kako je kiksala protiv Istre, pokazala se eto tako onako interesantnim projektom u Velikoj Gorici. Istra se traži sa Rendulićem. Pa bili smo baš nedavno u Puli, malo smo i pričali sa Rendulićem, to je bilo čak prije preuzimanja. Želim mu naravno sreću u vođenju nogometnog kluba Istra. Istra je jedan projekt od stranog investitora. Ali evo, recimo, vidi se razlika između i kod nas i strani investitor zajedno sa Meštrovićem, pa ipak vodimo računa o nekakvoj školi, o ovom sve što smo do sada pričali. A to su različiti pristupi. Opet kažem, to je vjerojatno Alavesova ispostava za nekakvo kaljenje tih njihovih mladih igrača. Gorica, eto, mislim da ih vodi taj entuzijazam ulaska iz druge u prvu ligu. Pogodili su sa par stranaca. Sad vidjet ćemo dugoročno koliko će oni to uspjeti izgurati. Ali opet kažem, Hrvatskoj ligi je dobrodošla svaka momčad koja ima glavu i rep. Mene smetaju, glupo je reći, nisu te momčadi krivi, nego imam dosta ekipa u prvoj HNL-u koje jednostavno nemaju gledatelje, nemaju domaće gledatelje. Mislim da je to, naravno ne možete umjetno narediti, dolaziti na stadion, ali mislim da je to problem i cijela liga i to bi trebao biti nekakav trend kad gledate Hrvatsku nogometnu reprezentaciju koja je sa izbornikom Dalićem napravila fantastičan rezultat gdje ljudi vole nogomet, idu na utakmice, gledaju se. Mislim da prva HNL je malo podcijenjena u smislu dolazaka gledatelja na stadion. Mislim da bi tu moglo se biti... Mi komfor možda malo pomogao. Naravno, sa infrastrukturom, sa nekakvim trendom, jer... A gledamo i u ovoj derbi koji je bio jučer kiša, tamo u oči Rujevice, ljudi, slažem, djeca s kabanicama, vidjeli smo... Od nas smo... trenutno na Gradskom vrtu svaka utakmica koja je pod kišom i vjerojatno u startu 50-60, možda više posto ljudi ne dođe. Jednostavno nije ugodno na minus, jasno, ne znam, ili blizu minusa kisno. Ali sad kad smo dotaknuli da mi misao ne pobjegne, vratili smo se na nekako opet priču. Nacionalni stadion, koji, kad kažeš nacionalni stadion, svi su, odmah se stresu se, šta će nam to? Predsjednik Šuker je pokušao objasniti u jednom trenutku novinarima,
kad smo igrali s Englezima, da i Wembley kojeg je FA napravio, pa je navodno nerentabilan, razmišlja o prodaji i tako dalje, što će Hrvatskoj nacionalni stadion? Što nama u stvari, Alene, iz vašeg kuta treba u Hrvatskoj? Pa ja mislim da je sramota ove države što Hrvatska nogometna reprezentacija nema nacionalni stadion. Nakon svih ovih rezultata, igrača koji nam igraju po velikim klubovima, to je, mislim da je savez potpuno u pravu, Šuker što inzistira, se to napravi, ne znam na koji način, u to ne ulazim, ali zemlja koja je svjetski vice prvak da nema. Sam ću se vratiti na, evo neko, možemo naučiti nešto i od Mađara koji su slučaj naši vlasnici, ali nevezano s tim. Znači, ja mislim da su oni u proteklih 5-6 godina izgradili 20 stadiona. Da trenutno grade nacionalni stadion, pogledajte njihove rezultate, pogledajte rezultate hrvatske reprezentacije. Eš kako se može naći jedna druga usporedba? A može se naći zašto? Zato što je tamo premijer odlučio 5 nacionalnih sporta, u to će se investirati. Kod nas, bilo koji novac koji ode u nogomet, pa to je odmah se digne hajka. A kad je utakmica, onda su svi uloži u tribini, na tribini. A, moramo se vidjeti. Pa tako je, onda ajmo, kad treba malo investirati. Drugo, ako imamo, ne znam, aerodrom, dvorane, šta god, pa mislim da je nacionalni stadion, bi trebao biti ponos Hrvatske, a ne oko toga da bude kamen spotican se oko toga prijepor. Mislim da je nakon svjetske srebra, pa mislim da bi taj dan aklamacijom bi svi potpisali da treba stadion. Šta prođe 3 mjeseca, sve se zaboravi. Nama to treba. Možda se oni vode onim kao bolji sportaš se razvije kad daje 100% u lošim uvjetima nego 50% da, pa ima idealnim. Ona, gladan lav brže trči. Je. Pa gledajte, ima u tome nešto. Ali mi više vole bi siti lavovi. Ja mislim da je, ne samo u nogometu, nego da je Hrvatska jedna specifična zemlja sa 4,5 milijuna stanovnika. Pa ja gledam, ako da, kojih je sve više vani, da radi ovakve rezultate u nogometu, tenisu, skijanju, ne znam sad da ne nabravam sve velikane našeg sporta, da to bi trebao biti ponos cijele državi. A nadam se da će jednog dana nacionalni stadion biti izgrađen. Da li će on biti stadion nekog kluba pa će tamo igrati? Ja stvarno nemam s tim problema. Mi bi volili da je Osijek veći pa da u Osijeku bude nacionalni stadion i Hrvatska reprezentacija uvijek dobro došla čak u periodima kad je u drugim sredinama doživljavala i zvižduke. Zato me ponekad moram to ispomenuti. Prošle godine mi smo nešto reagirali u vezi Borne Barišića. Mi ćemo i dalje ukazivati na mladiće koje mislimo da zaslužuju da igraju jednog dana u toj reprezentaciji. No, to je vaša obaveza. Tako je. Da li je to Mileš Korić koji je naš kapetan, koji je naš ono dijamant, ne znam kako bi ga nazvao. Ne date ga! Ili su Milu. To, sada govorim, Bočka, ili sada ne nabravam imena dalje, Grgić ili... Znači, mi ćemo to raditi, ukazivati na ono što mislimo da bi moglo pomoći reprezentaciji, na izborniku je da to prepozna ili ne, ali bez ikakve namjere, nametanje ili nekih negativnosti. Pa dobro, ali to je sasvim normalna stvar. Pa zamisli još da ne pričamo. Pa zato što ne pričamo i radi svako onako kako misli da treba raditi, ovako nam je u stanje u državi kako je. Pa treba govoriti, zašto ne? Na kraju, mi smo, recimo, sam da se dotaknem Borne Barišića, mi smo govorili da je to igrač koji jednog dana može konkurirati za lijevog beka. Sad se to i pokazuje trenutno ozlijeđen, ali on će jednog dana... Znaš kad smo mi to govorili, ali ne voj. Puno prije nego što je došao prvi put prema Zagrebu. A ima tu arhiva, ali nema veze. Dobro, nema veze. Nema veze. Nema, do sad se dotaklo. Samo sam htio reći da mislim da Osijek koji je pri vrhu već 3 sezone zavrijedio je da ima pokojeg reprezentativca više ponekad. Hajam na izbor neko da odluči, ali mi nećemo odustati od ukazivanja na to, jer ipak mislim da bolje poznajemo od nekog ko gleda jednom, dva puta, pet puta godišnje. Svakako. Ajmo pogledati sada Rudeš Inter, kratko izvještaj, vraćamo se u studio. Gospodine Lozo, evo, nažalost po vas i 7. uzastopni domaći poraz, iako opet minimalan. Pa minimalan, ne ovoga, ali poraz, bio on minimalan ili visok, isto je poraz, svaki poraz isti. Opet zaslužena pobjeda Intera, nema šta za reći. Da, i opet vam se dogorilo ono što vas već prati praktički kroz cijelo prvenstvo da primite taj gol u drugom poluvremenu, negdje sredinom drugog dijela. Mi smo čak drugo vrijeme dobro otvorili ovoga utakmicu, imali kontrolu. Posjedno smo izdominirali i imali kontrolu ovoga, ali nažalost
pogreška je sastavni dio nogometa, tu napravimo dobar pressing blok na nosača lopte i primiš gol. I sad za tjedan dana, ponovno domaća utakmica, ponovno u Kranjčevićevoj, dolazi, mogu reći, i vaš Hajduk, dobro ih poznajete naravno. Pa tako, dolazi Hajduk, nama je ova utakmica današnja bila bitna, najbitnija za nas za opstanak, da se priključimo gore prema ovoga predzadnje, međutim nismo realizirali zacrtane ciljeve, vidjet ćemo, pripremit ćemo se za Hajduk kao što se u tamci pripremamo i očekivati ovoga opet pozitivan rezultat. Samir Toplak je s nama, čestitke na pobjedi, puno prilika, puno pokušaja, mislim 21 ukupno, i najvažnije za vas ta jedna lopta je završila u mreži. Pa je, u igri mogu biti zadovoljni, stvarno smo puno stvarali, puno kombinirali, stvarno bili smo opasni, imali smo par ovoga perioda i crne rupe gdje ovoga smo mogli i primiti gol, ali nisam zadovoljan s realizacijom, morali smo ovu utakmicu prije riješiti da budemo mirni, jer nikad ne znam šta može zalutati metak, ali već dugo nismo ovako izdominirali nekog. Sada su došli do vrlo važna ta tri boda, malo ste pobjegli i Istri i Rudešu i mirnije zapravo čekate sljedeće kolo i još jedno gostovanje kod Istre koje je taman vaš izravni suparnik zapravo u toj zoni. Ja. Ovo je vrlo bitna igra. Igra je vrlo bitna za samopoznanje. Pokazali smo da možemo fino kombinirati. Imamo mi sve to. Ovoga, pogotovo kad smo u obrani koncentrirani, onda nema nikakvih problema. Dobro ćemo se regenerirati, pogledati sutra Istru i ovoga, vjerujem da možemo to ponoviti u Puli. Evo nas u programu, poštovani gledatelji, ako ste se sad uključili, ali sami kraj praktički gostovanja Alena Petrovića, sportskog direktora nogometnog kluba Osijek. Vidjeli ste malo Rudeš, malo Inter. Samir Toplak radi sjajne stvari. Rudeš očigledno predodređen ove godine da zaista do zadnjeg trenutka se bori za opstanak, iako je ta šansa po meni osobno sve manja. Pa je, Inter se malo vraća u neke stabilnije vode. A Rudeš, nažalost, mislim da ih je Alaves u toj suradnji napustio pred sam početak prvenstva, koliko se sjećam, tako da nemaju nekakvu veliku perspektivu, a mislim da ima i dosta i mladu momčad, mi imamo neke naše igrače tamo na posudu i pozorno ih pratimo i naravno, da. Želim da se pokušaju spasiti. Ali da, ali mislim da je Rudešu osobno mjesto ipak u drugom razredu našeg nogometa. Nešto smo govorili bili o tim navijačima koji bi puno više voljeli vidjeti u Rudešu domaće i domaće igrače, kvartovske igrače, to je kvartovski klub i ostanimo na tome. Ali ne, evo ovako, pred sam kraj razgovora ja ću te pitati. Nikakve pare te ne tražim. Operativne zahvate, Bogu hvala, nego ili davanje krvi. Kad će titula u Osijek? Onako procjena. Kad ćete napast onako? Kad ćete baciti rukavicu Dinamo, Rijeci? Ovako. Pa ja mislim da mi bacamo već... A je, ali to je ono samo malo... Onako malo pušće kao... Misliš onako malo jače. E, malo jače onako. Ja volio recimo već ove sezone da pokušamo ući u finale kupa. A nekako da se ta titula poklopi sa novim stadionom i naravno to su naše težnje, ne znači da će se stvarno dogoditi, ali mislim da sve ovo što radimo ide prema tome da vrlo ozbiljno konkuriramo za to prvo mjesto za osvajanje kupa i naravno i plasman svake godine u Europu koji je već sad postao normalno. Kakav Osijek za 5 godina želimo gledati? Pa želimo gledati Osijek koji je u tih 5 godina već osvojio neku titulu prvaka, kupa ili čak duplu krunu. Ali stvarno vidjet ćete da do sad sve što smo predvidjeli, planirali se i dogodilo. Tako da dogodit će se ovo, vjerujte. I želimo da naši navijači i na novom stadionu, naravno i sad već na Gradskom vrtu, daju nam podršku i mislim da u tom dijelu ipak nama gravitira nekakvih milion ljudi, taj cijeli dio prema istoku, da su to i zaslužili, da će se popraviti ta ekonomska situacija kad će biti lakše se posvetiti sportu i nogometu. Dečki, cure, ajmo ja veliki pjesak. Bio je ovo Alen Petrović!
sportski direktor nogometnog kluba Osijek. Ajde, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju. Puno sreće, puno pozdrava predsjedniku. Jednom prilikom kad bude imao vremena, znam da je predsjednici stalno negdje neka dođe malo u emisiju pa da govorimo više o onim građevinskim zahvatima, a manje o ovom sportskom dijelu. Hvala ti lijepa na dolasku. Hvala vama i naravno pozvani ste na bilo koju utakmicu Osijeka u Osijek da dođete malo, obiđete i taj novi stadion. Neka Osijek dođe i na našu proslavu rođendana. Eto, nadam. Tu ćemo se dogovoriti. Dogovorit ćemo za neku nagradu. A mi ćemo sad kratko, govorili smo o našim reprezentativcima. Jedan od njih najbolji, Luka Modrić, njegov grad Zadar na pravi način se zahvalio za sve ono što je lijepo napravio u proteklim godinama. Postao je Luka Modrić počasni građanin grada Zadra. Zadar je proteklog tjedna obilježio svoj dan, te su se povodom toga u prepunom HNK Zadar okupili brojni gradski i županijski dužnosnici, kao i brojne osobe iz svih područja zadarskog društvenog života. Čestitajući građanima Zadra blagdan njihovog grada i nebeskog zaštitnika Svetog Krševana, ministar Cappelli je, među ostalim, istaknuo da je Zadar grad sretnih ljudi koji mu daju život i dušu. Tradicionalno je na svečanoj sjednici središnje mjesto imao govor zadarskog gradonačelnika Branka Dukića, a zajedno sa predsjednikom gradskog vijeća Zadra Zvonimirom Vrančićem dobitnicima ovogodišnjih gradskih priznanja uručili su nagrade, a samoj dodjeli su prethodili filmski uraci od svim laureatima. Izdvajamo, naravno, priznanje za počasnog građanina grada Zadra. Priznanje je otišlo u ruke Luke Modrića. Recimo da su nagradu za životno djelo dobili Željko Uzelac i Jasna Ančić. Najsnažnije emocije pretočene u veliki pljesak publiku je posebno donijelo prilikom dodjele nagrada za proslavljenim srebrenim nogometašima u svojim kategorijama, zadarskoj dici Modriću, Subašiću, Vrsaljku i Livakoviću, koji zbog obveza u svojim klubovima nisu mogli biti nazočni. Lukinu mamu Radojku na pozornicu je dopratio general Ante Gotovina, koji je u kratkom govoru čestitao svim laureatima i nastavio. Vaši uspjesi nas raduju i ispunjavaju optimizmom, a grad Zadar potvrđuje da smo društvo koje prepoznaje i vrednuje izvrsnost. Naša reprezentacija, predvođena kapetanom Lukom Modrićem, izbornikom i stručnim stožerom, na svom putu do finala prikazala je svijetu veličanstven spektakl. Demonstraciju nogometnog umijeća iznad svega ljudske veličine, zajedništva, skromnosti u pobjedi, i čvrstini karaktera, a sve nas ujedinila u osjećaj ponosa i radosti. Ovo je priča o dječaku koji je odrastao u okolnostima rata i svim tragedijama koje sa sobom nosi. To teško razdoblje naše bliže povijesti dijelio je sa svojom obitelji i prijateljima. Luka je primjer svim mladim ljudima da uz vjeru, talent i naporan rad nijedan cilj nije nedosežan. Evo, nakon ovog finog priloga iz Zadra i sjajnog govora Ante Gotovine, našeg generala u mirovini, nastavljamo s nogometom. U stvari, vrlo kratko ćemo napraviti jedan blic intervju sa jednim od najtalentiranijih, sigurno možemo reći, mladih nogometnih trenera druge hrvatske nogometne lige. Riječ je o Dinu Babiću, treneru nogometnog kluba Sesvete, koji nam je idealan gost. Dino, a reći ću vam zašto. Dino, hvala ti lijepo na dolasku. Hvala vama što ste me pozvali. Zašto idealan gost u funkciji sportskog direktora dugih niz godina u nogometnom klubu Sesvete? Jedna funkcija, posljednju godinu nakon odlaska Sege Jakirevića u Goricu na funkciji trenera. E sada ste dvije funkcije objedinjene, baš ona menadžerska dužnost. Završila me druga hrvatska nogometna liga. Jesu li, ajmo za početak pitanje, Sesvete tamo gdje ih jedino želio vidjeti ili gdje si pretpostavio da ćemo ih gledati na kraju jesenskog dijela? U biti da, jer po mjestu na tablici definitivno da, ali po bodovnom nekom dijelu možda i ne. Mislim da nam fali jedno 4-5 bodova u toj nekakvoj, ako gledamo cjelokupnu sezonu, i mislim da smo tu, ajmo reći, malo zakazali. Da. U biti posebno se to odnosi na gostovanja gdje smo nažalost osvojili samo jedan bod. Rekli smo da je odigrana još jedna utakmica Dugopolje-Šibenik. Uh-huh.
1-0. Pogled na ljestvicu predlažem da vidimo. Šibenik prvi 27 bodova, Dinamo 2 25, Osijek druga ekipa 24 na trećem mjestu, četvrti Varaždin 22, Hajduk na petom mjestu 20 bodova, slijede Sesvete, Dugopolje i Zadar, odnosno Kustošija sa po 17, 10. Lučko 16, Međimurje 15, BSK na 12. mjestu 13, pretposljednji Dragovoljac 12 i zadnji Solin 11 bodova. Ona ćemo reći da je najbolji strelac druge Hrvatske nogometne lige u jesenskom dijelu Josip Špoljarić 10 golova, slijedi Leon Benko s 9, pa onda Repić iz Zadra, Tolić iz Sesveta i Prelčec iz Dugopolja sa po 6 golova. Kakvu smo drugu ligu gledali u jesenskom dijelu? Pa ja osobno mislim da smo gledali jako dobru i drugu ligu i izjednačenu u kojoj je dosta mladih igrača. Mislim da je jedan dobar izlog za mlade igrače ovu sezonu. Ono što je bitno, niko se nije pretjerano odvojio, osim eto Šibenika sad pred kraj i Dinama koji je uvijek dobar. Ali ovo svi, mislim da i ta sama tablica dovoljno pokazuje da je liga jako izjednačena. Znači, vas jedna pobjeda diže dosta gore na tablici, s druge strane vas jedan poraz stavlja u borbu za opstanak. Tako da mislim da će i sljedeća sezona koja je pred nama donijeti dosta zanimljivih utakmica i dosta dobrih utakmica. Prije tebe u gosti bio Alen Petrović, sportski direktor nogometnog kluba Osijek. Rekao je o domaćim igračima, jel? Kao Hrvatska prva liga je mala liga, 10 klubova, ako je napunimo sa stranim igračima, i dobrim igračima, ali stranim igračima, jedino nam ostaje opcija da nam druga liga postane ta razvojna liga. Može li razvojna liga biti s 14 klubova i može li razvojna liga biti kad se okupljate, kad startate 2. ožujka, 3,5 mjeseca vi nećete odigrati utakmice? Mislim da je to i najveći problem sada. Nažalost, ove godine se dogodilo to da je liga na 14, jer nije bilo određenih klubova koji su ulazili, a liga je trebala biti 16. I ta dva kola fale, definitivno fale, i ne može biti, ako ostane ovako na 14 klubova, da se igra samo dvokružno, to ne bi bilo dobro. Jedina opcija je da ta liga bude 16, da se igra, jer to je upravo što ste rekli, to okupljanje. Vi sad prestajete sa sezonom, pripreme vam počinju negdje oko 14. do 15. prvog i tek prvo kolo, znači proljetnog dijela prvenstva, igrate drugog ili trećeg. Da. To je pauza od nekih 3 do 3,5 mjeseca. To ne može nikako biti razvojna liga i to nikako nije dobro za drugu Hrvatsku nogometnu ligu. Ali ako ćemo govoriti, a Sport nedjeljom stalno lovi nešto što je kvalitetno u tematici koju obrađujemo, rekli smo otprilike kakav je onako flash dojam tvoj osobni druge lige. Ima li nešto posebno što je tebi kao treneru mladome zapelo za oko? Ne mora biti u tvojoj ekipi. Jesi li nešto vidio interesantno u ovoj drugoj ligi, neki klub, nekog igrača, nekakav, rekao bi, neku viziju pojedinog sastava u ovoj sezoni? Pa mislim da je svaka ekipa je dosta specifična ovdje za sebe. Ono što je vrlo bitno, ono što ja moram nekako, što sam ja primijetio, i ove tri ekipe koje se natječu druge ekipe, odnosno prvoligaških momčadi, Osijek i Dinamo, izuzetno su dobro vođeni od svojih trenera, izuzetno dobro znaju što rade na terenu. Znači, imaju svoju nekakvu viziju, sva tri trenera imaju svoju viziju i mislim da i to sam rezultat pokazuje da su na pravom putu. Normalno, tu je i najveća koncentracija kvalitete koja se događa, ali svaki od njih ima svoju viziju i mislim da se ta vizija i dovoljno dobro i pokazuje upravo u tom nekom dijelu. A tu su, ne treba to niti zanemarivati, tu su u biti i najmlađi igrači, to su u biti uz eto eventualno i nas i ekipu, još neku dosta mlade, baš juniori, baš onako juniorskog dijela. Pogotovo tu moram izdvojiti Dinamo koji igra na, ako se ne varam, na 3-4 fronta, od Lige prvaka, od juniorskog, od premijer nekakvog kupa. I gospodin Jovičević radi fantastične stvari, znači on ne zna kad koga ima, s kojom ekipom nastupa, a svaki put je sve rezultat i bolji i bolji. Evo vidim i juče pobjeda nad Portom, mislim da 4-1 protiv Porta B, mislim stvarno kapa do poda, ali kažem ujedno i gospodinu Orešćaninu u Hajduku koji isto takvih problema ima, možda manjih problema ima gospodin Skender, jel je malo više, ali evo vidim da i oni
radi stvarno odličan posao. Za kraj, druga Hrvatska nogometna liga, 14. kolo, odigrat će se u ožujku sljedeće godine, ko živ, ko mrtav do tada. Zadar Dragovoljac, Varaždin BSK, Solin Međimurje, Kustošija Lučko, Osijek 2, Šibenik, Dinamo, druga ekipa protiv Sesveta, lijepo ćete imati otvaranje projektnog dijela sezone. Hajduk 2, Dugopolje, što je sa Sesvetama? Puno se pričalo, puno se govori, puno ima špekulacija. Govorilo se o nekakvom stadionu, reflektorima, pokušaju odlaska korak više. Ima li šta ili je to sad nekako ipak malo u stanju mirovanja? Pa nije u biti u stanju mirovanja. Mislim, mi te reflektore imamo, famozne i to, ali dobro, nažalost... Znaš što misli, ajde. Da, dobro, znam, ali stvar je u stadionu koji jednostavno ne zadovoljava kriterije za prvu ligu. Mi smo sebe nekako odredili od početka da ne želimo igrati na tuđim stadionu i dok Seste ne budu imale stadion, svi su potrebni papiri, kako smo već u više navrata rekli tu. Ono što je bitno da jednostavno trebamo investitora, trebamo nekoga ko će taj stadion, znači, staviti financijska sredstva i da to konačno krene. Onda i mi kao klub i kao neka sredina možemo se nadati nečem višem. Do tada i dalje ćemo imati nekakav razvoj igrača, i dalje ćemo imati mladu ekipu, i dalje ćemo tražiti nekakve nove mlade igrače. I to je jednostavno put kojim za sada idemo. Kad se otvori, onda... Onda ćemo vidjeti da. S kojim kartama igramo. Da. Dino Babić imao je jednom priliku otići u Hajduka. Nije otišao. Sanja li Dino Babić taj trenutak ili je jednom iskoraku sad kad je trener? Tad je još bila funkcija sportskog direktora. Pa Dino Babić je trenutno vezan za NK Sesvete. I svi moji nekakvi planovi su vezani za NK Sesvete. Pokušavam se izgraditi sad, iako sam bio trener i prije, ali pokušavam se izgraditi u tom dijelu, za sad ne razmišljam o tome, a Bože moj, ako dođe nekakva ponuda, sjećemo, razgovarat ćemo, ali ja imam prije svega obvezu prema NK Sestama. Jasno. I prvo ću uvijek s njima sjesti, to je moj klub. I to je sadašnjost i ona najbliža budućnost. Upravo tako. Dino, hvala ti lijepa na dolasku. Ajmo, jedan veliki pljesak. Jeste se najeli više smokića. Dino Babić, trener Sesveta, bio je naš gost. Ja predlažem, Tina, da odemo malo do dvorane, jel? Tako je, pričali smo o nogometu, sada ćemo pričati malo o rukometu. Idemo do Zagrebačke arene gdje je PPD Zagreb odigrao neriješenu utakmicu sa Nantom. U susretu 9. kola skupine B rukometne Lige prvaka PPD Zagreb je odigrao neriješeno 27-27 u areni protiv prošlogodišnjeg finaliste Nanta. U tvrdoj i neizvjesnoj utakmici rukometaši Zagreba mogli su uzvratiti za poraz od prije 3 tjedna, no pogreške u pojedinim dijelovima utakmice koštale su ih pobjede. U izjednačenoj utakmici Lino Červar je tražio pobjedu u posljednjem napadu, 16 sekundi prije kraja. Vadio je golmana i ubacio igrača više, no u posljednjoj sekundi udarac Bičanića je otišao pored gola. Utakmica je bila jako dobra, mislim da je obrana prvih 15-20 minuta bila jako, bilo je malo prostora za nešto i zabije s jedne druge strane, bilo je tvrdo. Imali smo tri razlike za 3-4 minute i tu su napravili neke greške što nismo trebali. Mislim da odemo s tri razlike na povremeno i da se još odvojimo, ali je bio tako i bilo. U drugom povremenu smo se opet odvojili, isto kao u prvom povremenu, eto šteta, sad ovaj zadnji napad što nismo iskoristili, ali mislim i bolje dobar. To je ono, neko će reći Nant je dobra ekipa, finalist Lige prvaka, ali kad dođeš, kad vidiš da si ovako blizu, onda šteta ne pobijediti. To je to par eksitiranih šuta, ono stvarno prekvalitetna ekipa da ne bi to kaznili, a teško je odigrati utakmicu bez greške, tako da i nadam se da će biti bolje, moramo pojačiti još disciplinu, koncentraciju i nadam se ja u budućnosti koju pobjedi. Imamo jako prvenstvo, možda najjače, najzahtjevnije prvenstvo u Europi, tako da mi smo putujući cirkus, svaka tri dana igramo bez previše emocija, već smo navikli da igramo ovakve infarktne završnice. Što se tiče utakmice, teško je ovdje pobediti, ne znam ko je razbio Zagreb ove sezone na domaći teren, samo Paris, čak i Seged koji je vrlo jaka ekipa, na kraju se dosta izmučio i pobedio sretno.
Kod Zagreba najuspješniji je bio Zlatko Horvat sa 8 golova, Ivan Sršen zabio je 6, dok su u redovima Nanta, Kler i Rivera postigli po 5. Zagreb će u sljedećem kolu dočekati Motor Zaporožje, još uvijek sa Červarom, koji je najavio odlazak. Nije u startu, možda smo znali, nismo znali koliko će to iskreno trajati, ali znali smo da to neće biti dugog vijeka zbog određenih stvari. Takav je dogovor on imao sa klubom. Naknadno mu se pojavio taj problem u obitelji. I sigurno koliko god on ima snage i elana, to uzme danak na čovjeku i vjerojatno je i on odlučio da je vrijeme da se povuče, da se skoncentrira na reprezentaciju i da pomogne svojoj supruzi. Ženama neodoljiv, a muškarcima? Odigraj novu nagradnu igru KTC-a. Posjeti naše supermarkete i odvezi se u novom BMW-u. Birajte mudro. Više na KTC.hr. Per, ja za igru imam dara. Škola stara, napravi hrpu para. Goks, najbolji brate za automate, znate. Goks, kad jednom ljudi dođu, tu se vrate. Goks, igre na sreću, uzmi para vreću. Goks, najbolji, drugdje ići neću. Goks, broj jedan u Zagrebu gradu. Goks, po kvaliteti i radu. Goks. Aspira, priča vašeg uspjeha. Pratite svjetske modne trendove, kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Absolute, doživite sami. www.plemenit.hr vas poziva. Sudjelujte u zlatnoj nagradnoj igri. Posjetite web stranice Plemenit.hr i odgovorite na nagradno pitanje. Glavna nagrada, zlatni austrougarski dukat slikom cara Franje Josipa. Zlato, vječni novac. Plemenit. Dovedite svoje tijelo u pravu formu. Olimp Fitness Centar. Ne diže se, ali to vas ne treba brinuti. Ugovorite kredit u Wüstenrot stambenoj štedionici i kamata se neće dizati. Ostaće baš kako i treba, fiksna za cijelo vrijeme otplate. To može samo Wüstenrot. Miva Galerija Vina. Najveći i najbolji izbor pjenušaca, vina, šampanjaca i ostalog pića. Potražite nas na dvije lokacije u Zagrebu i na našem web shopu. Nakon ovih nogometnih minuta, ajmo mi malo o... Košar. Košarka. Dobra stara košarka. Košarka. Zagrimo od lanove, dame i gospodo. Okuplja nam se muška košarkaška reprezentacija. A onda je najbolje da nam dođe, ako drugi. A gdje drugdje nego na sportsku televiziju. U emisiji Sport nedjeljom. Dražena Zule! Dobrodošao, izvoli sjedi. Ajmo da čujem, još. E, sad možete nastaviti papati smoki. Dražene, dobro nam došao. Dobar dan, dobro vas našao. Kako si nam, izbornić? Dobro, nije ovoga loše. Okupljamo se, imamo akciju novu, nove dvije utakmice. Nadam se uspješnije nego zadnje dvije. E sad, i kako si prebrodio ono zadnje okupljanje? Kako je bilo? Šta si razmišljao? Normalno da žal ostaje veliki jer nakon što smo se
izvukli iz nekakve situacije u šestom mjesecu sa dvije dobre utakmice. Pobjeda, pogotovo u Trstu. U Italiji i u Rumunjskoj. Svi smo očekivali puno više u devetom mjesecu, s obzirom da smo imali na dispoziciji naše najkvalitetnije igrače NBA. Međutim, ta ljetna pauza je dala svoje posljedice. Nismo uspjeli u 10 dana se pripremiti, nismo uspjeli odigrati na nivou kojem smo želili. Apsolutno smo razočarani bili svi nakon te dvije utakmice, međutim to je sport. Kad nisi spreman, kad nisi 100% onome što trebaš biti, onda se i dese stvari koje mi nismo želili, niko nije želio od nas. Ali nismo imali previše vremena ni za plakanje, ni ne, jer morali smo povući neke poteze koje će se vidjeti na ovom okupljanju. Promijenili smo malo reprezentaciju, malo smo je pomladili. Bazirali smo se dosta i na igračima iz Hrvatske lige. Prema tome, to su sve nekakve stvari koje smo se u hodu odlučili između ova dva ciklusa kvalifikacija. Imamo puno pitanja za tebe. Pokušat ćemo biti apsolutno jasni kada je košarka u pitanju, da bi mogli planirati sve ono što nas čeka sada sa ovom novim ciklusom i ovim vremenom i godinama koje slijede. Moramo se ipak malo vratiti na ove dvije utakmice koje smo odigrali i što je bilo dobro, što nije bilo dobro, možda iz toga izvući pouku. Samo kratki predah. Dražen Anzulović, izbornik košarkaške reprezentacije, je s nama. Vraćamo se doslovno za 2,5 minute. Imamo puno pitanja jer košarkaška reprezentacija se okuplja za predstojeće dva susreta kvalifikacijska susreta sa Litvom i Mađarskom. Najveći certificirani premium catering za sve prigode. Organizacija vjenčanja, konferencija, najam, event i ugostiteljske opreme. Catering Kvatrić. Vašoj mašti dajemo okus. Dovedite svoje tijelo u pravu formu. Olimp Fitness Centar. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu, stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu, organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. Frizerski salon Hairpoint Zagreb. Sve što vaša kosa treba. Hairpoint Zagreb, Trnjanska cesta. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana NK Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje u stamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. Putujte sigurno i bezbrižno uz putno osiguranje. Sretan put. Želi vam Jadransko osiguranje. U programu ste Sporta nedjeljom. Dobrodošli, poštovani gledatelji. Dražen Anzulović, izbornik košarkaške reprezentacije. Kad imaš jako velike zvijezde unutra, jako je teško sve te glave, recimo to tako, neću čak ni usijaj, nego posebne glave, to su posebni karakteri, staviti na jedan kup. Kad ovako gledaš sa otklonom, možda će sad ružno zvučati s moje strane, ali recimo, šta bi bilo kad bi bilo? A što da nije bilo tih NBA igrača u ovom periodu da se odlučilo odmah ići, s obzirom da se možda i pretpostavilo lošije njihovo fizičko stanje, da se išlo sa igračima iz bili dobili Poljsku, evo. Ne može niko garantirati i mislim da... To sam te htio pitati od te utakmice, pa evo do danas. Pa ja, nakon svega što sam napravio analize, a budite sigurni da sam napravio temeljito... Opet bi pozvao te igrače, možda jedan, dva ne bi, ali glavninu NBA igrača sigurno bi bili na popisu.
mislim da, da ono što smo detektirali kao osnovni problem zašto nismo igrali na nivou, a to su nekakvi zakoni u sportu koji se trebaju držati. Znači, taj bazični dio nakon dva mjeseca pauze, ljetna pauza koja nam je uzela, nismo uspjeli kompenzirati u desetak dana treninga koje smo imali i apsolutno nismo mogli raditi ono što smo, za što oni imaju potencijala i što imaju kvalitetu kad su u top spremi. Prema tome, još utakmica protiv Litve gdje smo nešto i odigrali. Međutim, Litva je odigrala tu utakmicu na najvišem nivou. Međutim, utakmica u Poljskoj je bila po meni jedna razočaravajuća slika hrvatske reprezentacije, jer tamo apsolutno nismo ništa igrali. Tamo apsolutno nismo bili spremni za jedan fight, za jednu ratničku utakmicu kakvu moraš odigrati u tim kvalifikacijama. Jer sigurno da svi imaju motiva kad tebi dođu 4 NBA igrača, ne, da će se još više napaliti na tebe. Ja znam kvalitetu te Poljske, radio sam 2 godine tamo, reprezentacije, to su internacionalci koji igraju po Europi i to apsolutno nije reprezentacija koju možeš pocijeniti i odigrati sa 50% kad igraš u gostima. Da. Tako da, desila su se ta dva poraza, međutim, mislim da hrvatska reprezentacija mora biti sastavljena od najboljih igrača koji se u datom trenutku mogu prilagoditi zahtjevima igre koju ta reprezentacija želi igrati. E sada, Tina, bili smo na preskonferencijama, odnosno post festumom tih utakmica, pa smo malo gledali izraze lica i ti si komentirala i Dina Rađu i Stojka Vrankovića i tebe, reprezentativce neke po povratku i tako dalje. Taj moment odmah je bilo idealan štof, ono što se kaže, da se počnu malo ovako pričice, relacije, izbornik igrači, vodstvo saveza sa igračima, vodstvo saveza sa promišljanjem budućnosti hrvatske košarke. Jeste li nakon toga ponovo malo još razgovarali, o čemu ste razgovarali i je li bi išta mijenjao u svome komentaru po pitanju pojedinih igrača, kao što si rekao, nakon te utakmice? Pa, malo prije sam odgovorio u pitanju. Znači, što se tiče selekcije igrača, možda bi promijenio jednog igrača. Možda, jednoga u NBA i jednoga općenito? Ne, općenito. Aha, 12 dobro, igrača. Dobro, bez NBA. Da. Naglasio sam da sva 4 NBA igrača bi pozvao. Ok, dobro, znači, da budemo čisti. Da. Tu nije problem NBA, ne NBA. Problem je što je bila ta ljetna pauza, što nismo imali dovoljno savjesti, svijesti ili kako hoćeš, da dođemo, da znamo šta nas očekuje i da dođemo top fizički pripremljeni za ono što imamo, a to su te dvije kvalifikacijske utakmice. To je po meni krucijalni problem bio. Što se tiče nekakvog taktičkog dijela ili nekakve malo šire selekcije, ne bi puno mijenjao, rekao sam i ostajem pri onome što sam rekao i posle tih kvalifikacijskih utakmica. Što se tiče relacija između vodstva saveza i selekcije, mislim da je bilo na najvišem nivou, da tu nema nikakvih upitnika. Što se tiče vodstva saveza i mene, mi svakodnevno smo u razgovorima, radimo na boljitku hrvatske košarke i sigurno da takve stvari koje su se nama desile, da se dešavaju u sportu, međutim, mi ne smijemo stati. Mi košarka ne smije umrijeti. Apsolutno. Mi smo do sad propustili 6 svjetskih prvenstava, košarka što i dalje igra. Imamo još teoretske šanse i dogod imamo bilo kakve šanse, minimalne šanse, mi moramo tražiti tu šansu, moramo vjerovati i pokušati učiniti sve što možemo u našoj da okrenemo situaciju u našu korist. E sad, ja te moram pitati kao čovjeka koji je iz medija, jer to oni svi gledatelji, možda ova mlađa populacija ne zna čime se jedan dio obitelji bavi Dražan Zvoče. Dakle, Dražan iskreno promišlja i kaže ono što na neki način i novinari pitaju. Kako ti komentiraš, recimo, prije neki dan izašao video od Željka Obradovića? Vidio si ga kako se istresao na onoga svoga igrača koji ga je malo zujkao na timeoutu. Nije to prvi put, ali kako ti doživljavaš situacije na timeoutu kada naše glavne zvijezde, ne sve naravno i ne uvijek, ali u nekom trenutku odlutaju nekim svojim filmovima, ne doživljavaju ono što se priča u grupi.
Je li razgovarate, jer u tom trenutku, recimo, nama gledateljima je ono, pa to uopće ne doživljava, Bogdanović ne doživljava Šarića, Šarić ne doživljava Zubca, Zubac ne doživljava ovoga, ti nešto pokušavaš tamo crtat i objašnjavat, je li tu možda bilo kakvih problema na tim relacijama, nekog nezadovoljstva internoga? Gledaj, ja nisam osjetio to, ono što si sad napomenuo, Željko Obradović je vodio reprezentaciju, ja neću ponavljati, da nisu završili baš slavno. Drugo je to, istina. I vođenje reprezentacije i vođenje kluba, to su dva dijametralno suprotna posla. Prema tome, reprezentacija je jedno dobrovoljni dolazak. Reprezentacija, možemo mi reći, mora se igrati sa ljubavlju, mora je žrtva za te igrače koji imaju sve velike ugovore, financijski su situirani. I voditi reprezentaciju i voditi klub je nešto sasvim drugo. Ja Željko Obradović je najbolji trener u povijesti europske košarke i vrh. I Željko ima taj impulsivni dio i to u klubu di on određuje i visine ugovora i plaće jasno, i sve. Jasno, da. On može raditi i voditi ekipu i ja mislim da je vodi na najbolji mogući način. Jer koliko on god agresivan bio prema tim igračima u pojedinim trenucima, on je izabrao te igrače i stoji iza tih igrača. Jasne. Prema tome, tu nema nikakvih negativnih konotacija ili bilo čega negativnog u načinu vođenja ekipe, ko što radi jedan veliki Željko Obradović. Kada sam čitala neke komentare po društvenim mrežama, bilo ih je puno, sad se više ni ne sjećam imena, bio je jedan komentar da zašto dolaze oni igrači koji nisu spremni igrati to što ste vi rekli sa ljubavlju i biti 100% u tome, onda možda zauzimaju mjesto nekom drugom. Još jedna stvar, što recimo u vaterpolu jedva čekaju reprezentaciju, rukometu, nogometu, šta je to problem s tom košarkom? Ta NBA nas je otrovao, je li tako, u krajnoj liniji? Malo su drugačiji odnosi u košarci nego što su svim drugim. U ostalim sportovima, da. Mentalitet, ja ću sad pričati o NBA-u, to je drugi sport. To nije sport po istim pravilima. A još važnije, to nije sport po mentalitetu. U NBA-u ti imaš svaka dva dana utakmicu, imaš 80 utakmica u regularnom dijelu sezone. I kod njih onaj doesn't matter je sutra je novi dan. Da, nema drame. Kod nas nije nema sutra drame. Novi dan. Kod nas je sutra preživljavanje i potop. Ili euforija i slavlje. Prema tome, to su neke stvari koje u današnjem sportu, jer današnji rad u današnjem 2018. u sportu i rad 2008. u sportu je jako, jako različit. Da. Imamo sad reprezentaciju koja je posložena od dosta, u stvari najvećeg broja domaćih igrača. Marinko Rozić nam se vratio u reprezentaciju nakon dugo vremena. Čekaju nas dvije utakmice, Litva vani, Mađarska doma, je li tako? Mađarska u četvrtak protiv Osijeka i tako je. Rekli smo da su nam šanse male. Ajmo se uloviti onoga da imamo tu jednu malu šansu. Koja nam je šansa? Koja je matematika? Daj, molite. Vidim da imaš problema i s pitanjem postaviti. Ja razumijem javnost. Razumijem i upitnike koje se stvaraju i kroz ovu selekciju. Međutim, ja sam siguran da će ova selekcija igrača dati sve od sebe da pokuša napraviti dobar rezultat. Sad ćeš mi reći, igramo protiv Mađara, igramo doma. Ja sam gledao te Mađare i nećemo ih stavljati na nekakav top ljestvicu, međutim, apsolutno su reprezentacija koja je s jednom Italijom igrala egal utakmicu do samog kraja. Igramo s Litvom u gostima, znači, ja sam siguran da će ova reprezentacija igrati dobru košarku. Koliko će to biti dovoljno? To je teško reći. To je teško bilo šta, međutim, da će i uz dva treninga koje ćemo imati kao ekipa, znači minimalnu pripremu koju možeš imati za nekakvu utakmicu, oni će biti posloženi i daće sve od sebe da pokušaju ostvariti najbolji rezultat koji oni sa svojom kvalitetom mogu ostvariti. Nije situacija ni nekakva blistava, međutim odlučili smo se za tu selekciju igrača koji mislimo da može odgovoriti
na ono što reprezentacija želi igrati. Ali Marin Rozić, pitao ma, se ne, za Marin. Ovo je bilo interno, pa Marin Rozić je naš dragi prijatelj. To Marin ne, Rozić ne. Je igrač kojeg sam ja doveo u Cibonu i s njegovim iskustvom hoću dobiti jedan naslon tih igrača koji nemaju takvo iskustvo igranja važnih. Ako se Marina Rozića mora naglašavati i objašnjavati, pa onda je to, ovo je bila interna, baš moramo to reći, poštovani gledatelji, jer Marin Rozić je dolazio u emisiju kad smo mi bili mali, a on je već bio ozbiljan igrač. Tako da, kad sad vidimo ponovo popis Marina Rozića, kao da je naše dijete došlo u reprezentaciju, zbog toga, ne, ništa, nema negativnih konotacija. Ali moram ti reći ovo što je, znači ja sam razgovarao s Marinom kad je, prije nego što je slomio zadnju povredu koju je imao. Došao sam s jednom idejom, samo da ga pitam, da vidim, jer sam znao da će biti drugačija selekcija bez NBA igrača i sve, imali volje da da ruke. Znači, ne da je, nije sekundu razmišljao, nego je u istom trenutku rekao da je spreman napraviti sve što može da pomogne reprezentaciji. Ajmo zapljeskati za ovo ovdje. Marinu Roziću, svaka čast. Evo, to su one stvari. Bravo, bravo, bravo. To su te stvari o kojima pričamo, te pozitivne vrijednosti koje bi trebalo vratiti, usaditi negdje u onoj osnovnoj školi, pučkoj školi, tim našim igračima. Jer jasno nam je kad zazvone dolari, kada zazvone svjetla reflektora i ono, doesn't matter što ti kažeš. Ali moram ti reći još jednu stvar. Znači, da ne bi se bacili samo na Marina Rozića. Čitao sam neke intervjue po našim dnevnim listovima i svi igrači koji su sad u selekciji za ovaj kvalifikacijski ciklus su manje i više naglašavali to da žele igrati za reprezentaciju, da im je volja ogromna i koliko god su šanse nam minimalne da se plasiramo na svjetsko prvenstvo, da ćemo sve učiniti. I tu i Hrvoja Perića i svi ove mlađe koje dolazi. Prema tome, to mi daje jednu nadu da sa dva treninga da ćemo odigrati puno, puno bolje nego što smo recimo igrali u 9. mjesecu. Radili smo matematiku svo ovo vrijeme zajedno s tobom, sve sportska javnost. Treba nam toliko pobjeda, toliko eventualno poraza. Trebamo od 6 utakmica dobiti toliko. Sad nam se taj brojka smanjila. Šta sad moramo napraviti da nam te šanse opće opstanu? Je li... Mislim da se ne trebamo zamarati sa matematikom. Mislim da trebamo ići uz utakmicu u utakmicu, pokušati učiniti sve više. Jer ja nisam siguran ni da dobijemo sve 4 utakmice, da će nam biti dovoljno da se kvalificiramo, jer, ko što znate, Litva se već kvalificirala. Tako je. Italija je tu vrlo blizu, jedna pobjeda im fali. Prema tome, tu će biti i nekakvih kalkulacija do kraja. Ja se ne bi bavio s nikim, s našim protivnicima, nego bi se više bavio s nama i da mi pokušamo dati sve što možemo dati u tom trenutku. Budućnost, samo još kratko, plan B postoji, jel? Plan B postoji, normalno da postoji, u svakoj ozbiljnoj organizaciji postoji plan B, međutim, nećemo se zamarati ni s njim. Kažem, trebamo se fokusirati na ovo. Postoje u sportu razdoblja pozitive, postoje razdoblja malo manje pozitive, ali strategija i ciljevi i poznavanje materije za ono što hoćeš u budućnosti mora postojati. Možeš nam dovesti košarku mirnu luku? Ja mogu dati samo obećanje da sa svoje strane ću učiniti sve što mogu i što znam da smo svi zajedno zadovoljni s onim što košarka prezentira. Za kraj, jel smo gotovi? Za kraj imam jedno opako pitanje od našeg gledatelja Zvonimira Lončara. Jesi spreman? Ja sam spreman. Šalim se, u biti je stvarno jedna pohvala, jedan lijep komentar. Mi vjerujemo, podrška. Mi vjerujemo u tebe, Anzuloviću, a ti vjeruj da je sve moguće, samo hrabro i naprijed uzdignute glave. Ajmo sad, hvala. Jedan pljesak. Zaslužila je naša. Ajmo, ajmo, ajmo! Sa tim Smokićima. Podrška našoj hrvatskoj reprezentaciji. Hvala vama, poštovani gledatelji, što koristite našu Facebook stranicu za komentare i pitanja kad naglasimo ko će nam biti gosti. Evo, možda Tina poentirala si na najbolji mogući način, onako sa jednim šlagvortom za kraj. Dražane, hvala ti lijepo na dolasku. Niz bez poraza vaterpolista Mladosti se nastavlja. U utakmici 6. kola regionalne vaterpolo lige Žabci su na bazenu Mladosti pobijedili Mornar, Brodospas iz Splita rezultatom 12-7. Najbolji strelac Mladosti bio je Lovre Miloš 4 gola, kod gostiju iz Splita Marin Vrdoljak 3 gola.
Mladost se pred zagrebačku publiku vratila nakon teškog gostovanja u Splitu gdje je Jadran pobijedila 2 puta u 5 dana. Žabci nakon 6 kola imaju savršen učinak u regionalnoj vaterpolskoj ligi te predvode tablicu sa 18 bodova. Žabce s tribina bodio gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić u pratnji predsjednice kluba Ane Stojić-Deman. Podršku zagrebačkoj momčadi dali su i pročelnik gradskog ureda za sport i mlade grada Zagreba Milan Pavelić, tajnik sportskog saveza grada Zagreba Zdenko Antunović te brojni navijači. No kada spomenete emociju, ona ipak ove večeri, kada je barem sport nedjeljom u pitanju, usmjerena prema jednom čovjeku, jednom vrijednom igraču koji je obilježio ne samo Mornarevu povijest, nego sjajne trenutke mladosti naše reprezentacije. Zdeslav Vrdoljak, sada na klupi Mornara. Osjećaji na mladosti sigurno su posebni. Pa prije svega svaki put kad dođem u Zagreb, svaki put kad dođem na ovaj bazen, evo danas sam se sjetio jednog gola posebno kad smo osvojili prvenstvo Hrvatske, kad smo digli pehar, bude mi ovaj bazen i grad Zagreb bude strašno lijepo uspomene. Šteta što su sad takvi dani da ja dođem kao trener Mornara, da najčešće u Zagrebu izgubimo, ali šta je tu je, tako je. Kako nam diše splitski Mornar? Nemamo financijska sredstva neka velika i onda radimo dobro sa mladima i ti mladi u neko doba dođu u seniore kod mene i naravno nego promovirate mlade, di ćeš veće gušta. Ako već nemaš lovu za nešto više, Mornar pliva dobro, standardno dobro, usudio bi se reći zadnjih 20 godina od kad smo sa Brodospasom, od kad je on sponzor, vrlo, vrlo jedan miran, uredan, sređen klub, nema šokova kao što smo ih vidjeli i u mladosti i u ostalom, te stečajne nagodbe i tako dalje, dole toga nema, svjesni smo svojih mogućnosti, svoje kvalitete, na tako se i ponašamo u principu. E sad, splitski vaterpolo, splitski sport, to je jedna druga tema. Šta tu, kako bolje, sigurno se može bolje. Evo ove godine Jadran malo iskočija i držim figa da bude što bolje. Split je dobio domaćinstvo Eura 2022. Moram biti iskren, ne razmišljam previše o tome. Preokupiran sam stvarno sa svojim klubom, sa svojim životom, tako da bit će lijepo. Naravno u Splitu, u areni i pogledat Evropsko vaterpolo prvenstvo, da. Osvajač srebra iz Atlante 96. 2007. zlato na svjetskoj smotri u Melbourneu kada je počela ova žetva velikih medalja. I ostale brojne nagrade Zdeslava Vrdoljaka sastavaju jednog od naših najuspješnijih sportaša. Prati li našu reprezentaciju? Što vidi? Pa ništa, apsolutno. Čak se i ljutim kad neko spominje kao Srbiju, kao uzor ili Crnu Goru ili bilo koju drugu državu, mislim da smo mi najbolja vaterpolo nacija na svijetu. Tako igramo, tako igraju naša dica, naše omladinske kategorije, uostalom tako i igraju naši seniori, pa i klubovi na kraju, 3 kluba igraju Ligu prvaka, odlični smo u vaterpolu. Hrvatska ove godine u Ligi prvaka ima 3 kluba. Ma fantastično, šta reći. Mislim, Mladost i Jug apsolutno svojom kvalitetom, čak i opravdano gledaju prema Final 8-u. Jadran je malo niže kvalitete, ali budi se i to jako veseli, igra lijepe utakmice u Splitu. Pratio je sigurno posljednjih godina zagrebačku Mladost, njenu kalvariju i sve ono što je taj klub prolazio i prolazi zadnjih godina. Ne asocira me to na Mladost. Na Mladost me, kad dođem tu, asocira me i bude mi se uspomene lijepih trenutaka, lijepih golova, ljudi koje sam volio, koje volim i sada, Bone se sitim, te ekipe kad smo osvajali, to mi je Mladost. Nije mi Mladost ovo što se dogodilo poslije, problemi sa financijama i tako dalje. Meni je Mladost moja jedna uspomena iz moje Mladosti. Može li itko uskoro ozbiljan zaprijetiti Dubrovačkom Jugu? Pa evo, bacili su je, dobili su Juga u Dubrovniku i opravdano gledaju za sad vrlo brzo osvajanje kupa, prvenstva i tako dalje. Mladost je jaka, ima odličnu ekipu i na prvom putu, ja se nadam. Nekada briljantan igrač, kapetan uz kojeg je Ratko Rudić vezao sve svoje planove s našom reprezentacijom. Godinama u Mornaru, sanjali možda trenerski iskorak? I tu moram priznati da sam kao mlađi trener, ono kad sam tek počeo, imao puno veće snove. Međutim, kako idu godine, tako i snovi malo opadaju. Naravno da imam ambicije i snove. Šta će se dogoditi u mojoj daljnjoj trenerskoj karijeri, ne znam. Trenutno gledam sadašnjosti Mornara. I tako bi mogli još pitanje po pitanje, još satima. Puno emocija kada je Zdeslav Vrdoljak u pitanju. I onaj vaterpolo. Bila su to vremena. Ništa Zdeslave, do novog susreta u našem studiju. Studiju Sporta nedjeljom. Dragi prijatelji, dobrodošli nazad. Zdeslav Vrdoljak i tema vaterpola je iza nas, a slijedi već tradicionalna rubrika 5 minuta s predsjednikom. Sada je ovo već postala tradicija da u zasebnoj rubrici 5 minuta s predsjednikom ugošćujemo čelne ljude pojedinih saveza. Da čujemo što rade, odnosno što su radili u proteklom vremenu. Skoro sam rekao da ćemo ih prostresti, ali kad je u pitanju hrvanje, onda ovoga mogao bi doživjeti tuš, a znamo da je to sport u kojem jedino kad se istuširaš, onda si siguran da si izgubio. Naš današnji gost je, malo se šalim, gospodin Bregović. Dobrodošli u emisiju. Hvala lijepo, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima.
Vi ste bivši Hrvat, moj sugovornik je inače bio i nekada gradonačelnik Vrbovca, sada predsjednik Saveza. U vašem gradu baš jučer je održano državno prvenstvo, pa kako je bilo, jeste li bili uspješni? Evo, dakle, jučer je održano prvenstvo države u slobodnom načinu hrvanje za seniore i seniorke. Bilo je 70-ak natjecatelja. Mogu reći da je već tradicionalno u Vrbovcu se održava, budući da imamo suport od Zagrebačke županije, zajednice sportskih udruga Zagrebačke županije. To je jedna manifestacija koja je prepoznata u Zagrebačkoj županiji, a tradicionalno se održava u Vrbovcu. Ajmo malo proći kroz cijelu Hrvatsku, koliko imamo klubova, kakva je organizacija? Da, evo ovako, dakle, mi imamo 35 klubova koji su ujedinjeni, dakle, u naš savez, Hrvatski savez Hrvatske. Djelujemo na području cijele Hrvatske. Moram reći da smo i polako određene i nove centre Hrvatske, dakle, oformili, kao što je Zadar, Šibenik, u Istri imamo tri kluba. Malo nam Slavonija kao takva, eto, osim Podravske Slatine, odnosno Slatine, šteka, dakle, budućnost će ići prema tom dijelu. I naravno, grad Zagreb, koji je, da velim, tradicionalno najveći centar hrvanja u kojem imamo 10 klubova, zajednicu, odnosno sport, Savez hrvatskih sportova grada Zagreba. I eto, djelujemo ne samo u Hrvatskoj, nego ono što nas najviše i raduje, međunarodno, dakle, međunarodne medalje koje, evo, mogu reći, zadnjih 10 godina osvajamo od 2 pa do 4 godišnje. Treba i nabrojati sve, znači to je cijela plejada vrhunskih Hrvaća, od Bože Starčevića, braće Žugaj, Hukleka, Lizatovića, Etlingera, da, Dominika sam skoro zaboravio. Stvarno, kad gledate, jako moćna ekipa, no za nešto više, za neki veći iskorak, velika je konkurencija. To je upravo dakle, onaj šećer na kraju koji želimo realizirati u idućoj godini angažiranjem, dakle, stručnjaka koji će doći, da li iz Rusije, Bugarske ili Irana, svejedno je, pregovaramo i razgovaramo sa Svjetskom Hrvatskom federacijom da nam pomognu u tome dijelu, jer mislim da bi to, eto, za naš sport bio dodatni iskorak. Jer jedan podatak, evo, što je vrlo zanimljivo, će biti u 20 godina od 1989. do 2009. u Hrvatskoj je u krvanju ostvareno svega 4 medalje međunarodne, dok smo mi na tom standardu maltene već sad godišnje. Rekli smo da je hrvanje bazični sport još od antičke Grčke, jedan od najstarijih sigurno sportova. Koji su, kad smo u naši Hrvaći u pitanju, onako targeti najveći u godini, Grand Prix, nešto drugo? Evo, dakle, kod nas organiziramo nekoliko tradicionalnih već natjecanja. Prvi, rekli ste, Zagreb Open Grand Prix. Imamo za juniore turnir koji se održava u Poreču već 40 puta u 5. i 6. mjesecu. Božićni turnir gdje održavamo i završavamo godinu, to je za dječake i kadete, proglašavamo najbolje. A evo, u 2018. godini bili smo organizatori prvenstva svijeta za kadete. Hrvati su poznati da se brzo prilagode u društvu, da se pozicioniraju, pa tako izbornika treba spomenuti Đoka, Milan Pavelić je pročelnik za sport, vi ste na čelu kolone. Gospodine Bregoviću, bilo je ovo vaših 5 minuta, hvala vam što ste došli u emisiju. Ante i Tina, nastavljamo dalje. Hvala lijepa, Vlado. Ovo je bilo i više nego 5 minuta hrvanja, ali neka, zaslužili su. Za kraj točka na i i odjava emisije. Hrvatska teniska reprezentacija osvojila je Davis Cup. Posljednji u ovakvom formatu. Ćorić, Čilić, Papavić i Dodik svojim partijama nad Francuskom za ukupnih 3-1 donijeli su Salataru ponovno u Hrvatsku. U prvoj utakmici nogometnog 15. kola Inter je u Kranjčevićevoj bio bolji od Rudeša s 1-0. U derbiju Rijeka je svladala Dinamo istim rezultatom, a također s 1-0 Istra je iznenadila u Gorici.
Hrvatska mlada U21 reprezentacija koja je izborila plasman na evropsko prvenstvo igraće u grupi C s Engleskom, Francuskom i Rumunjskom. U HT Premier Ligi u osmom kolu pobjeda Boska u Trnskom nad Cedevitom 73-53. Zabok je pred svojim navijačima dobio vrijednosnice Osijek 84-69, dok je Hermes Analitika iznenadila Zadar i slavila 95-75. Rukometaši PPD Zagreba u Ligi prvaka igrali su neriješeno s Nantom 27-27. Ženska rukometna reprezentacija je na pripremnom turniru u Češkoj gdje su na startu bile bolje od Slovačke, pa izgubile u Češke, a onda pobijedile Švicarsku 25-18. A rukometašice Podravka Vegete saznale su protivnice u skupini Kupa EHF-a. To su Rumunjska Krajova, Španjolska Super Bera Bera i Danski Nikebing. Hokejaši Medveščaka izgubili su i u 19. kolu EBE lige. Na domaćem terenu bolji je bio KAC iz Klagenfurta 4-2. Na svjetskom gimnastičkom kupu u njemačkom Cottbusu na konju s hvateljkama Robert Seligman završio je šesti, dok je Filip Ude bio osmi, a na preći Tim Srbić osigurao je finale. I za kraj, Nika Glasnović osvojila je srebrnu medalju u tekvandou u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, dok su Mateja Jelić i Lovre Brečić bili brončani. Evo ga, malo pomalo, mi smo se i ekipirali, ali za sam kraj uvijek volimo predstaviti našu ekipu. Dvoje je došla iz Haška, trener kako se zove? Ivan Radaš i Marin Radaš. Odlično, gospodo, Hašk radi dobro. Pa evo, prepoznatljivi smo, već imamo tu dugogodišnju tradiciju kao omladinske škole. Trenutno u klubu trenira preko 300 djece raspoređenih u 12 uzrasnih kategorija, što znači da imamo od ovih početnika, što smo ih upravo danas doveli, znači Zagići 1-2 i tako sve kroz limače, mlađe i starije pionire, sve do juniora. Svi oni koji vole Hašk, vole posebno nogomet, stadion, odnosno sportski centar na Pešćenici. Na Pešćenici, znači ono što sve zna da smo jedan od najstarijih klubova i upravo veliki broj igrača upravo sa Pešćenice gravitirao je našem klubu. Od Ice Hitreca, pa do ovih budućih. Jedan od najpoznatijih znači Ice Hitreca, Zlatka Čajkovskog. Znači, ajmo reći o nekih najpoznatijih igrača. I ono što je raritet, to je da upravo nogometni klub Hašk talentiranim klincima, poniklima, znači kroz omladinski pogon, daje šansu upravo da se oni dođu i pokažu svoje kvalitete i u seniorskoj ekipi. Gospodo, hvala vam lijepa na dolasku. Nije prvi put da je Hašk pokazao da iz treće lige znaju igrači otići u prvu ligu poput Kvržića. Da, dakle, dođite u Hašk ako volite mirno trenirati, sjajno se razvijati i na neki način sanjati vaše snove. I kako ide... Sara za kraj, nam je pripremila jedan poklon naša kolegica Cedevite. Sara, jesi odlučila kome ćeš dati poklon Cedevite? Ajde. Yes. Ajde. Ajmo jedan veliki pljesak i za Saru i za dobitnika nagrade. A kako ide onaj vaš pozdrav? Vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav! Ej!